Veliki pozdrav svima, želim se ispričati svima. Prvo, napravio sam jednu greškicu. E, u prošlom videu sam rekao Aptos, a mislio sam Ape. Tako da, poslali su mi neke poruke. Ti si jedna obična varalica, ti si govori ovo, govori ono, pa ovaj, da, da odmah da malo stanemo na loptu, da stanemo na loptu. E, je, zaista sam pogriješio, rekao sam e, Aptos umjesto Ape. Međutim, onaj kome se kopa Uh, ko želi povezati dva i dva, neka ide da malo dolje u povijest ovoga kanala pa će naći sva ta videa uh, kad smo otkrili ApeCoin. ApeCoin znači ne Aptos, da ne bi opet došli na svoje ovi, ovaj, koji ovaj, samo pregledavaju kanal da bi našli jednu krivu rečenicu pa da kažu evo dokaza. Tako da ovaj, prije što krenem na temu želim reći što ljudima stvarno, eto moja isprika, u, u žaru, u žaru snimanja sam zaista rekao Aptos umjesto ApeCoin, dolje sam u komentaru stavio pinani komentar i poslao sam poruku ljudima na, na Telegramu, svima grupnu stavio sam na, na Instagram od kripto teme, obavijest, što, što još trebam da, da gospoda budu zadovoljno napraviti, eto ja stvarno ne znam, uglavnom to je tako kad ovaj kad imaš puno ovih koji jedva čekaju grešku pa, te, pa ti nađu svaku. Uh, u ovom videu uh, želim se baviti sa Dollar Cost Average uh, tehnikom. Uh, želim pokazati jedan jako zanimljiv podatak, znači čisto da vidite kroz ovaj podatak uh, koliko je ovo jaka tehnika, koliko je ova stabilna tehnika i zašto ljudi vole ovu tehniku svih ovih godina. Pogađate, uzeo sam markeru ruke, ide tabla. Ako što krivo kažem, javite mi u komentarima, javite mi u porukama, nađite neki dokaz, neku grešku da sam pogriješio, a ja u to vrijeme idem sad vama objasniti o čemu se ovdje radi i na kojem sad to primjeru se pokazalo zašto je dolar cost average takozvani DC, a ovo kad kažeš DCA zvuči kao ono neka, neka stranka u Njemačkoj. Ovaj, by the way, kakvi ste vi sa bioprognozom? Nije tema, ali evo danas, Danas sam bio na par mjesta i tako i svi kažu loša je bio prognoza, ovaj, loše vrijeme, da li to tebi utječe na raspoloženje, ja govorim od tih bioprognoza jedino pratim čartove na koji market kaput, jedino to utječe na moje raspoloženja, nikakve vremenske prilike i neprilike, ali vratimo se, Bitcoin je otišao na, na 69 tisuća dolara, pa je otišao dolje gdje je, pa je bio svukuda gdje je i evo ga sad je tu negdje na 28k. Što se dogodilo? Na 69k čovjek je odlučio da će raditi Dolar Cost Average, average tehniku, svaki tjedan, svaki ponedjeljak će kupovati isti iznos Bitcoina. Svaki tjedan. Svaki tjedan čovjek je lagano stavio istu količinu njega niti jedna od ovih cijena nije zanimala. Ništa ga nije zanimalo, niti ovi padovi, ništa, živo. Čovjek je konstantno, studiozno, svaki ponedjeljak kupovina, svaki ponedjeljak kupovina, uvijek isti iznos. Sa 69.000, tisuća, Bitcoin je sad na 28, što znači da je Bitcoin mrtav, je li tako? Bitcoin je mrtav. Na današnji dan, kad zbroji sve svoje uloge, sve što je stavio u Bitcoin, na današnji dan znači on je u plusu 10%. posto Dolar cost average je čudo.